Omogućiti mladim obiteljima s djecom kvalitetan život jedan je od prioriteta čelnih ljudi općine Kreševo. Upravo u tom smjeru su i projekti koje provode ili ih planiraju provesti. Cilj im je djeci omogućiti kvalitetno obrazovanje. Već prošle godine su svim osnovnoškolcima osigurali besplatne udžbenike. Bitna im je i kvalitetna medicinska usluga. Povećali su kapacitet doma zdravlja, a po prvi put o zdravlju mališana u toj općini brinu dva pedijatra. Dječji vrtić redovito financijski pomaže, uskoro kreće proširenje i nadogradnja same zgrade vrtića. Riječ je o kapitalnom ulaganju prepoznatog i od strane Vlade Federacije BiH. Veoma je važna politika prema mladim obiteljima, odnosu prema mladim, da oni koji su odlučili ostati živjeti u Kreševu i gdje dvoje supružnika radi, da taj dječji vrtić nekako podignemo i kvalitetom, a i proširimo postojeće kapacitete. Dobili smo značajna sredstva i ako Bog da, ovih dana će biti raspisivanje javnog poziva za radove. Ukupna investicija je nekih oko 239.000 maraka, a od federalne vlade i ministarstva financija smo dobili 90% sredstava, tako da ti radovi kreću ubrzo. Kreću radovi na zgradi Doma zdravlja u Kreševu. Planirano je utopljavanje zgrade, zamjena dijela dotrajale stolarije, nabavka novog kotla i peći s ekološki prihvatljivim gorivom. U Kreševu se dobro nose s pandemijom koronavirusom. Novo boljelih nemaju, a trenutno je u toj općini 5 aktivnih slučajeva. Pandemija koronavirusa, nažalost, je zahvatila i Kreševo. Dugo vremena smo bila lokalna zajednica gdje uopće nije bilo pozitivnih slučajeva. Trenutno imamo 5 aktivnih slučajeva, 4 iz tog prva klastera, Bog hvala, ljudi su izliječeni, nemaju nikakvih simptoma i negativni su. Ovdje moram pohvaliti rad Doma zdravlja, epidemiološke službe, da veoma profesionalno se bore sa ovom pandemijom i uspjeli su staviti pod nadzor i osobe sa zaraženim staviti u samoizolaciju, tako da u proteklom razdoblju nema novo zaraženih. Nadam se da će i ovi koji su zaraženi, ako Bog da, što prije se oporaviti. Među projektima koji će ovih dana biti pušteni u rad je i mini sirana poljoprivredne zadruge u naselju Crniči, a za rujan načelnik Pejak najavljuje puštanje u rad i nekih novih proizvodnih hala, te kaže kako s optimizmom gleda u budućnost kada je riječ o novim investicijama u toj općini. U 9. mjesecu je planirano puštanje u rad ove austrijske kompanije koja naveliko već pravi proizvodnu halu. To samo dijelovi investicije, ljudi će, ako Bog da, u narednom razdoblju nastaviti ulagati u Kreševo. To je jedna pozitivna priča, da kažem da smo na početku godine imali veliku investiciju sarajevskog seljaka i da još neki investicija koje su na pomolu u našoj općini, ali prerano je da bilo što o tom govorim. Sa optimizmom gledamo prema naprijed i u budućnost kada je Kreševo u pitanju i nove investicije. Još ovog tjedna slijedi potpisivanje ugovora za stipendiranje studenata. Njih 20 općina će pomoći sa po 1000 maraka. Najavljen je i novi prijem za porodilje, kojima se ove godine iz proračuna općine Kreševo isplaćuje po 500 maraka. Sve to dio kreševske priče koje je cilj pomoći mladima i obitelji s djecom. Povodom dana općine najavljena je i prijateljska nogometna utakmica navijača Dinama i Hajduka. Prihod je namijenjen za opremanje senzorne sobe Centra za djecu s poteškoćama u razvoju u Kiseljaku. Svečana sjednica općinskog vijeća je 14. kolovoza u večernjim satima. Na sam blagdan, ispred spomen obilježja poginulim braniteljima, bit će položeni vijenci, a u samostanskoj crkvi u 11 sati je središnje misno slavlje. Sve manifestacije, upozoravaju organizatori, održat će se uz puno poštivanje epidemioloških mjera.